A Sada vlada. Poštovani slušatelji i gledatelji Hrvatske radiotelevizije, želim vam dobro jutro. Ja sam Sandra Leskovara u današnjoj emisiji Sada vlada. Gost je ministar prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine Ivan Paladina. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim slušateljima. Ministre pod povećalom javnosti je naravno obnova potresom pogođenih područja. Prije šest mjeseci zadali ste si pet ciljeva. Koliko je ispunjeno od tih pet ciljeva? Točno prije šest mjeseci sam predstavio plan aktivnosti koji ćemo napraviti kako bi cjelokupni proces dinamizirali, ubrzali. U sklopu tog plana je i pet ciljeva. Dva od tih pet ciljeva su se odnosila na period od šest mjeseci dok preostala tri su na nešto duži period, odnosno točnije na godinu da se odnosila na godinu dana. Danas možemo ocijeniti ta dva cilja. Jedan smo ispunili u potpunosti, a to je da do ovog trenutka, odnosno do kraja ljeta, početka jeseni, pokrenemo što se tiče ovog konstrukcijske obnove i gradnje zamjenskih objekata više od 200 gradilišta. To smo i učinili. U ovom trenutku imamo negdje između 200 i 300 takvih gradilišta aktivnih, odnosno objekata koji se obnavljaju ili grade nove zamjenske obiteljske kuće. Jedan dio toga je na području zagrebačkog potresa, možemo tako reći, četrdesetak objekata gdje imamo prvih devet završenih, obnovljenih što obiteljskih kuća, što više stambenih zgrada. Jedan dio, osamdesetak, devedeset je gradnje zamjenskih obiteljskih kuća na području Banovine, gdje su i prve četiri završene također 16 više stambenih zgrada novih sa 200 i nešto stanova koji se grade na području Banovine, te stotinjak javnih objekata koji su započeli, pretežito financiranih iz Fonda Solidarnosti, započeli konstrukcijsku obnovu. Drugi cilj nismo u potpunosti ostvarili, drugi cilj je bio do ovog vremena započeti sve vrste obnova, na svim područjima, kad kažem sve vrste obnova, to znači i gradnju zamijenskih objekata, odnosno zamijenskih obiteljskih kuća i konstrukcijsku obnovu i jedan i drugi model putem i modela novčane pomoći, odnosno tako svane samo obnove i kroz organiziranu, kroz organiziranu obnovu. Nismo sve na svim područjima započeli. Sam taj cilj nije bitan bio sam po sebi kao, kao taj cilj nije bio sebi svrha nego je bila ideja tog cilja je bila da u trenutku kada sve sve vrste obnove na svim područjima započnu. To znači da smo upogonili, ja bih to tako rekao, cijeli proces i da će ta dinamika i te brojke svaki tjedan, svaki mjesec biti sve više veće. Primjerice u ovom trenutku ono što još nije započelo, nije započelo gradnja zamjenskih obiteljskih kuća na području tako području Zagrebačkog potresa, odnosno ono što radi fond za obnovu. Ali evo tu mogu reći da, da je fond raspisao natječaje za i projektiranje i izvođenje svih kuća koje se očekuju da trebaju biti izgrađene na, na, na području grada Zagreba i Krapinsko-Zagorske županije za svih 185 kuća u osam različitih paketa po 20 kuća ponude za projektiranje su otvorene i one su u evaluiranju uskoro i, i, i vjerujem da će do kraja ovog mjeseca, od prilike, do kraja ovog mjeseca biti ta projektiranja i ugovorena, jedan manji broj kuća je već u projektiranju a nadam se isto tako izvođenje nadam se da sredine 11. mjeseca da će biti Uh, ugovoreni i izvođači za, za uh, uskoro sljedeći tjedan je otvaranje ponuda za, za sve te e, natječaje za izvođenje zamjenskih obiteljskih kuća e, te nadam se da do sredine e, sljedećeg mjeseca ćemo i te ugovore imati ugovorene i onda od 12. mjeseca možemo očekivati postepeno uvođenje u posao e, kako projekti budu pristizali i vjerujem do, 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 do rekao bih proljeća e, početka ljeta da možemo započeti gradnju gotovo svih tih uh, zamjenskih kuća puno vremena je potrošeno bilo na pripreme nekako je vrijeme iscurilo dok su se postavljala pravila uh, kako krenuti s obnovom uh, kome, kome dati novac kome treba pomoć na koji način možemo li sada reći da su svladane uh, najveće prepreke koje su usporavale obnovu Pogledajte, ja se u svakom trenutku fokusiram na ono što nam je za napraviti kako bi cijeli proces ubrzali. Veliki dio posla smo mi u prethodnih šest mjeseci napravili, imamo još dio toga za, za napraviti, rekao bih naj, naj, najbitnije, zaista smo puno puno toga jer u planu koji ste spomenuli tamo je barem dvadesetak aktivnosti predviđeno veliki dio toga smo napravili prije svega nekoliko ću spomenuti mi u ovom trenutku izrazito koordiniramo aktivnosti između ministarstva i provedbenih tijela Svak, svaki tjedan imamo koordinacije i ono što je najbitnije mi u ovom trenutku sa razine ministarstva donosimo odluke točno tako kako bi a, a, provedbena tijela mogla u konačnici i nabavu ali i izvođenje same obnove grupirati na geografskim cjelinama primjerice mi u ministarstvu imamo naše kolege koji rješavaju predmete točno raspoređene na način da geografsku cjelinu rješava jedan, jedan rješavatelj i samim time vodi, vodi računa o dinamici kako i dostavlja odluke u provedbeno tijelo primjerice središnji državni ured kako bi njima bilo jednostavnije E, provoditi obnovu da kada se primjerice u jednom selu započne sa jednom dvije kuće da onda i to e, u tom selu se otvara što više e, radova kako bi izvođačima bilo jednostavnije. To je jedan prije šest mjeseci to nismo radili, sada to i tekako radimo. Rezultat toga između ostalog i ovi, o, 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 ove nabave koje sam govorio, u, na području Grada Zagreba i Krapinsko-zagorske županije, gdje se sad točno zna koliko odluka na kojem od tih paketa mi moramo osigurati i obraditi u, u ministarstvu kako bi bilo provedbenom tijelu jednostavno. S druge strane, isto tako krajem sedam mjeseca kako smo i, i najavili u četvrtom mjesecu smo donijeli izmjene programa mjera gdje smo riješili pitanje novelacije cijena koje ćemo ukoliko bude potrebno kvartalno novelirati po prvim reakcijama ove novelacije cijena koje nam je izradio građevinski fakultet čini se da interesa i inženjers za inženjerske usluge i za izvođenje radova u ovom trenutku pod tim cijenama sada ima više odnosno da ima dovoljno interesa vidjet ćemo kako će biti u budućnosti i kako će i ovi natječaji svi koji su nakon tih izmjena programa mjera odnosno cijena kako će koji će biti u konačnici rezultati ono što je jako važno također jedan od glavnih elemenata koji smo mi najavili u četvrtom mjesecu i napravili izmjenom programa mjera a to je dodatno unaprijed jedini model novčane pomoći za konstrukcijsku obnovu odnosno takozvani samoobnovu mi smo dodatno tim izmjenama programom mjera omogućili primjerice za obiteljske kuće mogućnost dobivanja avansa za odnosno predujma da korisnici mogu sredstva dobiti unaprijed za izradu projekta za 30% posto izvođenja znači u prijevodu mogu započeti nakon što mi donesemo odluku O obnovi koja je potpuno ista U ministarstvu odradimo potpuno isti posao Radilo se o organiziranoj obnovi Ili o samo obnovi Nakon što smo donijeli odluku Mogu, mogu zatražiti Predujam i dobiti predujam I za izradu projekta I za 30% izvođenja, iznosa Izvođenja radova znači Bez vlastitih sredstava mogu započeti Radove i nakon toga po svakoj situaciji zatražiti naknadu sredstava s obzirom na cijene koje smo izmijenili po svim informacijama ti iznosi su u ovom trenutku dovoljni da bi, se, da bi se objekti mogli obnoviti također smo omogućili osim tog predujma omogućili smo i naknadu operativnog troška tako smo to nazvali, a u prevodu to je Uh, za obiteljske kuće 20 do 25 tisuća kuna, za više stambene zgrade od 40 do 80 kuna, koja je naknada vlasnicima uh, za njihovo utrošeno vrijeme i angažman uh, oko određ... određivanja jednog dijela posla, posla obnove, odnosno prije svega pronalaska izvođača i eventualno nadzora također uh, i koordinacije tog posla. Mislim da je to uh, uz ova unapređenja jako dobar model i da taj model u ovom trenutku daje priliku vlasnicima da uz određeni svoj angažman uz posao koji mi u ministarstvu napravimo uz posao koji napravi jedan dio posla koji odradi fond za obnovu ili središnji državni ured ovisi o kojem se području radi odličan model da uz jedan dio svog angažmana brže dođu do obnove, odnosno da se njihov, njihov objekt obnovi, njihova kuća obnovi, njihov dom obnovi. A isto tako što je vrlo važno naglasiti, mi smo u ovom trenutku obradili otprilike oko posto zahtjeva za novčanu 80% zahtjeva za novčanu pomoć za nekonstrukcijske elemente na području Zagreba 40% svih zahtjeva za novčanu pomoć za konstrukcijsku obnovu i nama je cilj u naredna dva, tri mjeseca obraditi sve zahtjeve za tako, tako samo obnovu, čime bi vrlo brzo, kada, ukoliko se u ovom trenutku neko od korisnika odluči promijeniti svoj zahtjev iz organizirane u novčanu pomoć, odnosno samo obnovu, vrlo brzo mogao, mogao započeti sa, sa e, obnovom, odnosno sa radovima, jer će ti zahtjevi nadam se ako to zaista napravimo u naredna dva tri mjeseca da obradimo sve preostale zahtjeve vrlo brzo dolaziti, dolaziti na red. S obzirom da su cijene poletile u nebo što građevinskog materijala, što radova, ta obnova je znatno skuplja nego što smo to radili prije godinu dana. E, novac e, koji imamo na raspolaganju imamo. E, sad se postavlja pitanje hoćemo li uspjeti iskoristiti apsolutno sve što nam je dala Europa i hoće li novca manjkati. Gledajte, za početak važno je napomenuti kako Sredstva iz fonda solidarnosti Isključivo se mogu koristiti Za obnovu javnih objekata Ne, nis, ne možemo ta sredstva koristiti za, za obnovu privatnih objekata Kako bi to, to A hoće li se i taj novac Uspjet potrošiti? Ja Uh, ono što ja mogu reći u ovom trenutku, mi smo u ovom trenutku negdje na nešto malo više od milijardu i pol uh, kuna realiziranih, uh, rekao bih između milijardu i pol i dvije milijarde kuna, ukupno nam je na raspolaganju oko 7,5 milijarde kuna, odnosno oko milijardu eura. Uh, rok je za prihvatljivo stroškova do 36. sljedeće godine, nakon toga imamo još šest mjeseci za pripremu cjelokupne dokumentacije i izvještaja, odnosno pripremu svih računa i izvještaja dok, odnosno taj, taj period je do kraja sljedeće godine. Mi u ovom trenutku imamo ugovorenih preko tisuću različitih projekata i operacija. Svi smo maksimalno posvećeni tom procesu mi kao nacionalno koordinacijsko tijelo Ministarstvo prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine svaki tjedan redovito komuniciramo sa svim provedbenim tijelima, sa svim korisnicima i unapređujemo taj proces. Jako puno je trenutno uh, uh, trenutno je 130 primjerice objekata koji su ili u, u fazi ugovaranja radova ili u, u, u fazi nabave tako da ja vjerujem da ćemo mi veliku, veliku većinu tih sredstava opravdati a svakako ćemo napraviti maksimum da sve cjelokupni iznos koji nam je na raspolaganju opravdamo koliko još ljudi u privremenom smještaju čeka dom imate li možda taj podatak i za zagreb i za Petrinju, Banovinu vas pitam. Uh, pa ukupno se radi oko 500 ljudi kada govorimo o ovim uh, kada govorimo o kontejnerskim naseljima i smještajima poput uh, hostela, arene ili tako, takvim smještajima uh, ali imamo i preko 1500 uh, kontejnera koji su uh, uz uz sam objekt znači gdje ljudi su smješteni u kontejnerima pored svoje, svoje kuće vaš plan do kad bi to trebalo biti riješeno kad bi oni mogli teško je to u ovom trenutku u reći jednostavno radi se o zaista jako velikom broju objekata jako velikom broju jako velikoj šteti i u ovom trenutku je zaista to teško prognozirati Stalno pričamo zapravo o obnovi jer je to top tema, to je nešto što nas sve muči. Međutim, vaše ministarstvo zapravo ima široku lepezu nekih drugih stvari koje su vrlo, vrlo interesantne. Državna imovina je nešto što je također pod povećalom javnosti. Često zapravo se razmišlja donosi li ta državna imovina državi zaista dobit ili joj je samo teret. E, hoćete li raditi na tome da zapravo tu državnu imovinu aktivirate, da ona e, bude imovina koja će donositi prihoda, ne stvarati trošak? E, pa gledajte, ono što, što mogu e, reći, kao što ste rekli, kao što je slojevito pitanje i slojevita tema obnova, tako je isto to, ako najviše državna imovina. A, mi smo naše ministarstvo je u ovoj i prošloj godini e, realiziralo preko 600 ugovora raspolaganja nekretninama u vlasništvu Republike Hrvatske jedan dio jedan manji dio tih e, ugovora su bila darovanja a, znači jedinicama lokalne samouprave e, gdje se nakon tih darovanja nekretnina dogodila realizacija određenih kvalitetnih projekata, jako kvalitetnih projekata ili uh, kvalitetnih projekata sufinanciranih iz Evropske unije unapređenja i revitalizacije kulturne baštine. Primjerice kao što je nekoliko primjera, uh, primjerice u Šibeniku, ali jako puno takvih uh, dobrih primjera. Isto tako veliki broj uh, znatan broj gospodarskih zona koje su Posljedično nakon darovanja zemljišta od strane Republike Hrvatske jedinicama lokalne uprave i samouprave. Jedan dio su je prodaja prodaja tih, tih nekretnina. Mi u ovom trenutku. E, posebice s obzirom na pristupanje OECD-u, smo u fazi pripreme e, zakona o upravljanju poduzećima u državnom vlasništu, a, koji za cilj ima unapređenje korporativnog upravljanja u tim a, poduzećima. Osnovni nekakvi parametri su a, neovisnost nadzornih odbora, Uh, primerne naknade. Od koga neodvisnost? Od politike ali od uh... Pa jedna, jedna od glavnih smjernica, jedan od glavnih a, smjernica OECD-a je upravo kako, kako bi trebalo raditi na tome da na, a, nadzorni odbori u svojom, u, svom, a, u svojim aktivnostima budu neovisni u izboru uprave, isto tako kako u bi u definiranju ciljeva, kako financijskih tako i nefinancijskih ciljeva također trebali biti neovisni. To je jednostavno su smjernice OECD-a koji nisu koji se ne odnose samo na Republiku Hrvatsku, ali isto tako se odnosi i na nas. E, usk, osim donošenja tog, tog zakona koji se nadam da ćemo u prva dva kvartala, odnosno u prvoj polovici sljedeće godine donijeti taj novi zakon, on je u, u visokoj fazi, rekao bih, gotovosti. Mi ćemo ići u izradu novog zakona o upravljanju državnom imovinom, vjerojatno u dva koraka u prvom koraku sa određenim, rekao bih, hitnim izmjenama, nakon toga u izradu novog zakona. Nadam se da isto tako do sredine sljedećeg godine će biti donesen novi zakon, a cilj ciljeva je nekoliko a, s jedne strane mi smo već a, u sklopu i aktivnosti povezane sa MPO-om raspisali javnu nabavu i nadamo se da ćemo do kraja godine ugovoriti ja bih to nazvao novu digitalnu platformu za upravljanje državnom imovinom gdje bi sa jedne strane cjelokupni procesi i cjelokupna komunikacija interna i eksterna znači uključujući predaju zahtjeva u potpunosti bila e, digitalizirana bez ikakve e, papirnate e, komunikacije te s druge strane e, sva raspolaganja prije svega ona u, u smislu e, uz financijsku naknadu, znači Prodaju, prodaja ili zakup bi se e, događala putem e javni natječaj i platforme gdje bi sve nekretnine s, e, sprovodile se dražbe za sve nekretnine a, na toj jednoj platformi. Nadamo se. Znači, potpuna digitalizacija, tako i sa jedne strane, a s druge strane razmatramo, ozbiljno razmatramo na nivou vlade i a, eventualno ideju djelomične decentralizacije upravljanja državnim nekretninama to je trenutno tema o kojoj raspravljamo, ali evo, vidjet ćemo kad budemo donosili novi zakon da li ćemo ići u tom smjeru. Koliko će se zapravo tim novim zakonom promijeniti možda upravljanje u tvrtkama koje su ili u većinskom vlasništvu države, ili u, u, u manjinskom, ali sa dosta velikim postotkom. Evo, govorimo o Ini, govorimo o hrvatskim šumama, vodama... Koliko će taj zakon zapravo promijeniti neke stvari? Pa pričekajmo donošenje novog zakona, znači proces naravno donošenja zakona uh, je proces koji ja trenutno ne mogu prejudicirati u kako će u konačnici zakon izgledati, ali sigurno da će biti promjena, sigurno da će biti promjena u ovom smjeru koje sam i, i prije spomenuo. Ono što je interesantno, evo za kraj imamo tri minute. E, predstavili ste investitorima na Sajmu Expo, investicijske projekte i lokacije iz portfelja države. Koliki je bio interes, što ste predstavili, što ste ponudili? pa e, mi smo u ovom trenutku odnosno prošli tjedan na, na sajmu predstavili svega tri lokacije htjeli smo tako fokusirati se na nekoliko lokacija kako bi se fokusirali na lokacije koje možemo e, se nadati da tijekom sljedeće godine e, natječaji mogu biti raspisani jedna je lokacija batižele u Šibeniku jedan projekt na kojem se već dugo radi i koji u svojoj završnoj fazi, odnosno zaista se natječaj može relativno skoro očekivati možda do kraja ove godine ili ako ne do kraja ove godine onda sam početkom sljedeće godine. U ovom trenutku cilj je do kraja ove godine. Uh, što bi tamo trebalo biti? Uh, to, je, to je jedna Jako dobra lokacija Jedan projekt koji pri, prije svega vodi društvo batižele DO, ali grad šibenik je predvodnik u cijelom tom procesu jedan manji dio lokacije bi trebao biti realiziran kao turistička zona većina lokacije je rezidencijalna zona i 20%, posto ako sam dobro razumio cijele te lokacije bi trebao biti javni javni prostor i javni interes sam taj program je u finalnoj fazi definiranja u narednim mjesecima će biti točno program definiran. Ja se nadam da će da zainteresiranih za to. Pa interes za Hrvatsku je zaista dobar. Naravno da na tom sajmu je bio i veliki rekao bih sentiment pitanja što nas čeka u sljedećoj godini sve skupa, ne samo u Hrvatskoj nego i, mm -hmm. i na europskom ili globalnom nivou. Očekuje li nas recesija ili ne. I svi su donekle oprezni a s druge strane za hrvatsku i zaista za ove lokacije koje smo mi osim pre, predstavili predstavili smo lokaciju na lastovu jednu u puli a, vidi se da, da hrvatska dolazi u glavni fokus uh, investitora, rekao bih da činjenica ulaska Hrvatske u Eurozonu sa prvim siječnja sljedeće godine o, o, očekivanog brzo, brzog ulaska u Schengen kreditni rejting koji je najbolji ikad. To su, to su zaista informacije koje su investitori najčešće spominjali kao jedan od glavnih razloga njihovog trenutnog interesa, tako da napori uh, Vlade koji su uh, doveli do, do, do svih tih činjenica su urodili plodom i interes je zaista, zaista kvalitetan i vjerujem da ćemo u narednim nastupima na, na sajmovima uh, samo još više pobuditi interes uh, za, za republiku hrvatsku kao investicijsku destinaciju i time ćemo pozitivnim mislima završiti današnju emisiju ministre hvala vam lijepa Hvala vam. S nama je bio ministar prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine Ivan Paladina. Ja sam Sandra Leskovar. Do slušanja. A sada vlada.